Uživo ćemo do Kijeva i naše Nadine Malić-Begović. Znali se više detalja o evakuaciji stanovništva iz regije Donbas, ali i o navodnim planovima za napade na kemijske tvornice? Jasmina, Ukrajina se danas uglavnom cijeli dan bavi opovrgavanjem tvrdnji ruske strane da je upravo Ukrajina umiješana u izazivanje različitih incidenata i eskalacije u Donbasu. Pa je tako počelo juče sa informacijama o tome da je ukrajinska vojska gađala različite ciljeve na teritoriji u Donbasu koja je pod kontrolom proruskih separatista. Mi smo čuli opovrgavanje tih tvrdnji. Istovremeno danas dolaze informacije kako su proruski separatisti spriječili ukrajinsku vojsku da izvrši ofanzivu na jedno postrojenje za proizvodnju hemijskog oružja, odnosno za proizvodnju hemikalija. I u tom smislu reagirao je Dimitro Kuleba, ukrajinski ministar vanjskih poslova, koji je rekao kako tako nešto nije istina, kako su to čiste dezinformacije. Pozvao je zapravo međunarodnu zajednicu da reagira. Kazao je kako Ukrajina apsolutno ne prihvata tako nešto i kako se drži u stvari sporazuma iz Minska. I treća stvar koja se desila jeste upravo ovaj poziv Pušlina koji je pozvao ljude, odnosno nagovijestio kako će doći do evakuacije građana, da će biti izmješteni u Rusiju zbog toga što, kako je on tvrdio, Zelenski planira narediti ukrajinskoj vojsci da napadne to područje koje se nalazi pod kontrolom proruskih separatista. Naravno, Ukrajina tvrdi da sve to nije istina i sam Valerij Zalužni, šef vojske Ukrajine, još juče je nagovijestio jednu takvu mogućnost da bi upravo na ovoj priči o mogućim izbjeglicama na neki način Rusija mogla da sudjeluje, odnosno da ostvari svoj cilj. Ono što je vrlo važno jeste možda gledište Ukrajine na sve ovo što se dešava. Oni jednostavno ne razumiju zbog čega Sjedinjene Američke Države i drugi partneri zapravo vide samo invaziju kao problem, odnosno kao nešto što bi se trebalo desiti u narednom koraku. Naime, oni ovdje govore o hibridnom ratu, ratu koji je već počeo. Ovdje smo imali proteklih nekoliko dana nekoliko sajber napada u kojima su onemogućene banke, odnosno poslovanje određenih banaka, pa su ljudi ostali bez mogućnosti na nekoliko minuta ili sati da podižu svoj novac. To je moglo izazvati određenu paniku, ali je Ukrajina, odnosno ukrajinske vlasti, poručile kako je to samo jedan taktički potez Rusije i kako zapravo treba da ostanu mirni. I to je njihova poruka uglavnom. Govore o tome kako je zapravo cilj Rusije da izvrši niz sinhroniziranih napada, sajber napada, diplomatske ofanzive, političke, kako bi se na neki način prisilila Ukrajina da pristane na rusku verziju protokola iz Minska. A prema toj verziji, u stvari, trebalo bi prvo doći do unutarnje destabilizacije zemlje, ekonomske nestabilnosti, što bi u konačnici moglo proizvesti i neku vojnu intervenciju one vrste o kojoj govore Amerikanci, bar tako tvrde ukrajinske službe. Dakle, Ukrajina smatra da je cilj Rusije da koristi vojnu eskalaciju samo kako bi natjerala Zapad da primora Zelenskog da potpiše poseban status samoproglašenih republika Luganska i Donjecka. Kazao je kako tako nešto za Ukrajinu nije prihvatljivo. Naime, time bi faktički Ukrajina priznala da se na njenoj teritoriji vodi civilni rat. Time bi faktički Rusija pokazala kako nema apsolutno nikakve veze sa tim ratom i na neki način bio bi to, prema tvrdnjama ukrajinskih službi, prvi korak koji bi kasnije odveo ka federalizaciji ove države. Hvala ti. Za sad pregled situacije iz Kijeva dala nam je Nadina Malić-Begović.